Danas potpisujemo sporazum u iznosu od 2,8 miliona konvertibilnih maraka, gdje je praktično oko 2 miliona konvertibilnih maraka se odnosi na projekte, infrastrukturne projekte, a 800 hiljada konvertibilnih maraka na elektrifikaciju. Možemo reći da još uvijek postoji velika potreba lokalnih zajednica za ovakvom vrstom pomoći, pomoći za održivost, i sama činjenica da se na javni poziv javilo oko 52 općine sa ovim problemom govori da u Bosni i Hercegovini imamo još i tekako značajnih problema sa povratničkim nasiljima. To je ono što zaista mnogo znači za ove općine kada su u pitanju povratnici. Problemi elektrifikacije i dalje nama u ministarstvu stoje kao jedan od krupnih problema, i elektrifikaciju nastojimo ne samo da riješimo kroz sredstva koja izdvajamo ovdje na način da to radi država sa entitetom i distriktom Brčko, nego da još više uključimo elektroprivrede, da oni kroz svoje programe učine veći napor da praktično idu za onim mjestima i onim lokacijama gdje je pomoć neophodna povratnicima. Radi se praktično još oko 3000 stambenih jedinica koje u Bosni i Hercegovini prema evidenciji i našim javnim pozivima i evidenciji lokalnih zajednica još su uvijek bez elektrifikacije. Mi smo već pripremili javni poziv da 26.4. ove godine, i on će biti objavljen, i na komisiji smo se dogovorili gdje u ovom sada sazivu i rad ove komisije određene općine i institucije nisu bile obuhvaćene, da ćemo ispraviti u ovom natječaju i da ćemo raditi na osiguranju uvjeta povratnicima na prostore Bosne i Hercegovine gdje su se vratili.